Što ti se čini? Koji je od ove trojice bio bližnji onomu koji je upao u razbojnike? On odgovori, onaj koji je iskazan milosrdno. Na tomu reče Isus, idi pa i ti čini tako. Ova prispodoba o milosrdnom Samaritancu nekako figurira kao evanđelski izvor, evanđelsko uporište, evanđelski temelj onoga što nam Papa Franjo predstavlja u svojoj najnovijoj enciklici o bratstvu i socijalnom prijateljstvu Fratelli Tutti. Mi smo do sad, osim uvodnog upoznavanja sa kratkog upoznavanja sa Papom Franjom, njegovom ovom tendencijom, usmjerenjem, posvješćivanja, pozivanja, uprisutnjivanja nekih važnih elementa iz duhovnosti, karizme Svetoga Franje. Zato i njegove enciklike, do sad je to već ova druga, nose na neki način i naslov iz tog jezika, duhovnog žargona Svetoga Franje Asiškog. Fratelli Tutti, svi braća, svi smo braća i sestre, dakako. I večeras pred nama stoji 5. poglavlje te Papine enciklike, koje nosi naslov Najbolja politika. Pa evo počnemo kako Papa Franjo zamišlja najbolju politiku. On misli pritom na političku djelatnost, političku aktivnost koja je sposobna ostvariti sveopće bratstvo i sestrinstvo svih ljudi, polazeći najprije od lokalnog neposrednog življenja socijalnog prijateljstva unutar lokalne zajednice, unutar pojedinog naroda. I on smatra da takva politika je obvezana onim što političkom djelovanju daje uistinu pravi smisao i opravdanje, a to je zajedničko dobro, opće dobro. Smisao politike jest ostvarenje općeg dobra, zauzimanje za opće dobro. No današnja politika se često pokazuje kao borba za napredak prema jednom drugačijem svijetu od svijeta bratstva i sestrinstva svih ljudi, te socijalno prijateljstvo. Potrebno je da današnja politika postane svjesna da je ideja sveopćega bratstva i sestrinstva svih ljudi, koje se temelji na socijalnom prijateljstvu, a to je na pravim, istinskim, međuljudskim odnosima u lokalnoj zajednici, zapravo pripada općem dobru, pripada političkom djelovanju. I u nastavku se okomljuje kritički na izazove koji danas predstavljaju u politici, pa i općenito u društvu, takozvani populizam i liberalizam. Populizam, kaže Franjo, može poslužiti kao vješto skrivanje prezira prema slabima, i to tako što ih demagoški iskorištava za svoje populističke svrhe. A liberalizam pak može poslužiti kao vješto skrivanje prezira prema slabima, tako što podržava ekonomske interese bogatih i moćnih. U tom smislu i populizam i liberalizam stvaraju zatvoreni svijet u kojemu nema mjesta za sve ljude, a pogotovo nema mjesta za slabe, za siromašne.
U posljednje vrijeme riječi populizam i populist osvojile su medije i svakodnevni govor, ističe Franjo, izgubivši pritom vrijednost koju mogu imati, jer oni stvaraju jedan pol u društvu koji onda dijeli, uvodi podjelu. Populizam jednostavno kategorizira sve ljude, društva, skupine i vlade na temelju pojednostavljene crno-bijele slike. Tako svaki javni govor nagleda na svrstavanju ljudi u takozvani populistički ili nepopulistički tabor, a ovisno o tome o kojem se tabor čovjek zateče, napada ga se s jedne strane ili ga se plije u zvijezde s druge strane. Ako ste sretni da ste se našli na strani da vas se plije u zvijezde, onda ste sretni ili oni koji su se zatekli na strani da ih se napada. Nastojanje na populizam, da se populizam predstavlja kao ključ za tumačenje društvene stvarnosti, pokazuje se i u iskrivljavanju izvornog značenja riječi narod, a nastojanje da se na mjesto naroda ustoliči upravo populizam vodi u izvrtanje značenja i same riječi demokracije, a to je vladavina naroda. Riječ narod je potrebna kako bi se izrekao smisao društva kao nečeg više od pukog zbroja pojedinaca. Iskustvo nas uči da u društvu postoje pojave koje nastaju pod utjecajem većine, poput dominantnih trendova i prevladavajućih zajedničkih težnji. To znači da je moguće osmisliti zajedničke ciljeve koji nadilaze partikularne interese te usmjeriti društvene napore prema zajedničkom planu, ističe Franjo. Tako je nastojanje sadržano u riječi narod, kojemu pripadaju svi bez obzira na pojedinačne razlike. Dakle, narod je obuhvatniji i narod nosi u sebi zajedničke težnje, zajednički cilje. On ističe da riječ narod ima daleko dublje značenje koje izmiče i na samom našem logičkom objašnjenju. Pripadati narodu znači pripadati jednom zajedničkom identitetu koji satka od društvenih i kulturnih veza, ali ne nastaje automatski, nego tijekom jednog dugotrajnog i mukotrpnog povijesnog procesa koji se odvija na temeljima zajedničkog projekta. I ono što mi danas zovemo narod, koji se predstavlja u slici jednog zajedničkog identiteta, ne nastaje preko noći, nego je plod duge povijesti. Postoje političari, kaže Franjo, koji su sposobni objasniti osjećaje naroda, koji su sposobni izraziti njegovu istinsku kulturu kao i glavne tendencije u društvu. Dakle, aludira da postoje umješni političari, razboriti političari, vidoviti političari. I utoliko okupljanje i vođenje kao oblik političkog služenja stvarno može postaviti temelje dugotrajnog projekta društvene preobrazbe i rasta, koji uključuju spremnost da i drugi sudjeluju u ostvarivanju zajedničkog dobra. No, često se tako nastojanje izrodi, ističe on u nezdravi populizam, kada pojedinac iskorištava kulturu pojedinog naroda kako bi dobio široku potporu za svoje političke ciljeve i očuvanje vlasti, bez obzira na ideološki predznak politike. Tako postoje slučajevi raspirivanja najnižih sebičnih strasti nekih društvenih slojeva kako bi se zadobila popularnost, shvatimo kako bi se dobilo na političkim izborima, a onda to poprima zabrinjavajuće obilježje kad takvo političko djelovanje dovodi do uzurpacije vladavine prava. Kada oni koji su na tragu populističkog govora, populističkog pristupa, raspirujući na populistički način, upravo populističke osjećaje u
ideju, osvojili vlast, na koncu vršeći vlast, zapravo ugrozili su same temelje demokracije. Populističke skupine su zatvorene i one izobličuju značenje riječi narod. Tako da u njihovom govoru riječi narod nema veze s stvarnim narodom. Kategorija naroda ističe Franjo je otvorena, a ne zatvorena stvarnost. Živi narod, dinamični narod, narod otvoren budućnosti, gotovo narod otvoren novom. To je narod koji traži nove saveze, narod koji je sposoban u svoje okrilje primiti drugoga kao drugačije. A da bi se to ostvarilo, ne treba kao narod zanijekati sebe, nego ostati samo otvoren za vlastito obogaćenje, za vlastiti razvoj, za vlastiti narod. Populizam, kako danas se pojavio, kako razumemo, ne stoji na poziciji ovakvog razumijevanja naroda. Narodna vlast se posebno urušava kad se oslanja isključivo na logiku neposredne koristi. U takvom se ozračju ide ususret narodu, ali samo kako bi ga se pridobilo i prigodno iskoristilo za dobivanje podrške, primjerice od osvajanja vlasti ili podrške kod nekih zakonskih rješenja, ali ne da bi mu se pomoglo na duže staze da se taj narod razvija kroz osiguranje potrebnih sredstava kako bi onda taj narod mogao rasti, razvijati se pomoću vlastitog rada i vlastite kreativnosti. Recimo, uklanjanje društvenih nejednakosti zahtijeva drugačiju ekonomiju od ekonomije iskorištavanja i pretvaranja ljudi u otpor. No često svi zatvaraju oči pred tom činjenicom i hvataju se za ispraznosti populizma kako bi pridobivali šire narodne mase, zapravo ih iskoristili za svoje prljave političke cilje. Naravno, zajedno s ovim ide i pitanje ljudskog rada. Nastavlja dalje Papa Franjo razmišljati. Dobro naroda zahtijeva da se bude blizak narodu, a to uključuje omogućavanje da u tom narodu klije sjeme, što ga je Bog u svakom narodu posijao. Da se potiče razvoj sposobnosti, inicijativa, snage naroda, kreativnosti. Tako se onda siromašnom čovjeku pomaže na putu ostvarenja života dostojnog čovjeka. I onda u tom smislu, ističe Franjo, financijsko pomaganje siromašnima treba biti samo privremeno rješenje koje se prakticira samo u izvanrednim situacijama, kada drugačije se ne može. Istinsko pomaganje siromašnih trebalo bi im omogućiti da sami rade i da od svoga rada stječu za život dostojan čovjek. U tom smislu politika se ne smije odreći cilja zajedničkog dobra, općega dobra, bez obzira na promjene raznih ekonomskih sustava. Samo briga za zajedničko dobro će osigurati da svaki pojedinac dadne osobni doprinos izgradnji pravednog društva i to vlastitim sposobnostima, vještinama, kreativnošću, jednom riječju vlastitim radom. Kaže Franjo da ne postoji gore siromaštvo od onoga koje ljudima uskraćuje pravo na rad i ne osigurava im dostojanstveni rad. Rad, dakako, nije samo način stjecanja za život. Rad je, znademo, i sredstvo osobnog rasta, usavršavanja. Rad je također sredstvo uspostavljanja zdravih međuljudskih odnosa. Rad je također način izražavanja samoga sebe na osoban način. I na taj način se onda izgrađuje svijest odgovornosti, osobne suodgovornosti, društvene u izgradnji boljega
Nasuprot ovome, liberalno individualističko poimanje politike odbacuje kategoriju naroda, za razliku od populizma koji privilegira pojam naroda, ali ga izopačuje i skrivuje. I tu kategoriju naroda liberalno individualistički pristup isključuje svako pozitivno vrednovanje onih zajedničkih, kulturnih, duhovnih, vrijednostnih veza koji tvore taj jedan zajednički identitet. A takav pristup zadovoljava se poimanjem društva kao pukoga zbroja zajedničkih interesa. Liberalno individualističko poimanje politike govori o slobodi, ali bez isticanja i priznanja zajedničkog temelja. U naprednim se društvima zauzimanje za slabe i siromašne često etiketira kao populizam, smatrajući da je kategorija naroda samo mit bez ikakvog sadržaja. Tako se stvara nepotrebna polarizacija, budući da kategorije naroda i bližnjega nisu ni mitske, ni romantičarske, koje bi isključivale znanost, koje bi isključivale institucije civilnog društva, koje bi isključivale na koncu samo društvenu organizaciju. Jer se doista ne radi o tome. Ističe Franjo, jedino ljubav ima sposobnost objediniti institucionalnu, organizacijsku, znanstvenu i ovu mitsku, mističku, romantičarsku dimenziju. Jer omogućava preobrazbu povijesti, preobrazbu napretka koji uključuju sve. On drži, privatni život nije moguć bez javnog poretka. Obitelj nije intimna ni sigurna ako ne uživa pravnu zaštitu, dakle izvana, ako joj nije osiguran minimum blagostanja putem pravedne raspodjele rada i prakse socijalne pravde i pravednosti. Istinska ljubav, kaže on, sve uključuje na planu ostvarivanja ljudskog zajedništva u kojemu se događaju susreti i to lice u lice. A takvi susreti vode do otkrivanja brata i sestre u ljudima koji postaju daleki i zaboravljeni zbog lošeg društvenog razvoja. I utoliko milosrdni Samaritanac, často smo čuli tu prispodobu, poslužio se gostionicom, dakle jednom institucijom, društvenom institucijom, dakle uslugom, koja mu je zatrebala da bi do kraja osigurao pomoć i zaštitu unesrećenome. Ljubav prema bližnjemu je stvarna ljubav koja koristi sve najbolje na raspolaganju da bi preobrazila povijest i usmjerila je prema zajedničkom dobru. Tako dobra volja pomoći, otvoreno srce koje ljubi, ima potrebu ovih društvenih organizacija i institucija da bi se onda to moglo pokazati kao učinkovito, kao sredstvo ostvarivanja zajedničkog dobra. Nasuprot tome, kada se javljaju takozvane ljevičarske ideologije ili društvene doktrine koje podržavaju individualizam i navike koje koriste samo malom broju ljudi i to taj mali broj ljudi redovito su bogati, moćni, utjecajni, onda tako ozračje stvara mnoštvo prepušteno milosti i nemilosti pojedinaca punih dobre volje i spremnih pomoći. I to uvijek vidimo u kriznim situacijama da se uvijek mobilizira ta solidarnost, ta plemenitost, ta dobra volja koja hoće pomoći. Zbog toga, ističe Franjo, nije dovoljno samo zauzimati se za zdravu duhovnost, bratstva i sestrinstva, dakle samo za duhovnu dimenziju, nego je potrebno zauzimati se i za bolju organizaciju svijeta
koji će biti sposoban rješavati probleme siromašnih i napuštenih. Nije dovoljno samo da mi u sebi doista držimo do toga, do takve duhovnosti da su svi ljudi braća i sestre. Moramo početi tamo angažirati se, stvoriti institucije i ustanove da se svi oni doista mogu osjetiti kao naša braća i sestre, a to znači da im se konkretno pomogne. Ako zanemarimo nužnost promjene ljudskoga srca, dosadašnjih naših navika i stilova života, svi napori će biti uzaludni, dakle, traži se obraćanje. Nažalost, upravo se događa to da u medijskom, političkom i propagandističkom ozračju, koje promiče pretežito individualističku i potrošačku kulturu sebičnosti i isključivosti, na području ekonomije vladaju pravila koja pogoduju samo bogatima i moćnima i u takvom ozračju zapravo duhovnost, bratstva i sestrinstva ne može doći do istraženja. Kritika takozvane tehnokratske paradigme, jedna omiljena tema Pavla Franje, ne uključuje samo viziju da spriječimo njezine zloupotrebe, budući da je najveća opasnost upravo nije u stvarima, kaže Papa Franje, u materijalnoj zbilji ili organizacijama, institucijama, nego u načinu ili načinima na koji se ljudi njima koriste. Dakle, problem te vladavine tehnokratske paradigme nije činjenica da mi imamo XY aparata i strojeva, nego da imamo sami sebe koji se s njima ne znamo služiti, odnosno služimo se na krivi način. Ljudska slabost, stalna sklonost k egoizmu ili u kršćanskom shvaćanju popuštanje požudama, tendencija da se zatvori u vlastito ja, u svoju skupinu i njezine skučene interese, to sve predstavlja lošu podlogu za krive načine korištenja tehničkim dostignućima. Požuda o kojoj govori Franje nije prisutna samo u našem dobu. Ona oduvijek postoji otkako postoji čovjek. Ali je tijekom povijesti, ističe Franjo, poprimila razne oblike. I evo danas se pred nama pojavljuje u tom obliku tehnokratske paradigme, individualizma, sebičnosti, potrošačkoga mentaliteta, hedonizma. On kaže, bez Božje pomoći nećemo moći svladati požudne tendencije u čovjeku. Definitivno. Nadalje, ističe Franja, potrebno je ulagati u odgoj i obrazovanje, poticati razvoj ispravnih navika koje se tiču solidarnosti, naročito cjelovitog razumijevanja ljudske osobe i njezinog ljudskog, nepovredivog ljudskog dostojanstva, te poticati i otkrivati duhovne dubine, kako bi se usavršavala kultura međuljudskih odnosa. Bez ovih elementa društvo neće moći odgovoriti na nepravde, sadašnje i buduće, na zastranjenja i zloupotrebe ekonomskih, tehnoloških, političkih i medijskih moći podjednako sada i u budućnosti. Treba ozbiljno uzeti, primiti na znanje i k srcu čovjekovu sklonost zlu, njegovu slabost i krhkost, a primjećuje Franje da to nije baš slučaj u nekim liberalnim vizijama čovjeka, koje umišljaju da čovjek sam od sebe je sposoban stvoriti bolji svijet, zajamčiti bolju i sigurnu budućnost bez problema. Naravno, da kao potkrijepu ovdje Franjevim argumentom možemo iznijeti zapravo i cijelu povijest posljednja 2,5 stoljeća tog novovjekovnog projekta stvaranja boljega svijeta pomoću ostvarenja boljega čovjeka i obratno. Jedan i drugi su skončali u arhipelazima Gulaga, u Auschwitzu, na Blajku. To je taj
čovjekov san. Logika tržišta, ističe Franjo, nije nipošto u stanju sve riješiti, iako smo često puta prisiljeni vjerovati u tu takozvanu neoliberalnu dogmu. Posrijedi je siromašna misao koja se kao izvlači iz rukava, poput gotovoga recepta, svaki put kad nastane neki novi problem. A to je da će slobodno tržište prepustiti se slobodnom tržištu, ne uplitati se u logiku slobodnog tržišta, samo od sebe rješavati probleme. To je stara ideologija srednjeg ekonomskog liberalizma, laissez-faire, laissez-passer, koja je zapravo dovela do velike bijede i posrnuća radnika u drugoj polovici 19. stoljeća. I to potkrepljuje ovu tvrdnju, pa Franjo prepustiti se logici tržišta, zapravo znači prepustiti se jednoj krvavoj, krvožednoj aždaji koja će nas onda sve uništiti. Neoliberalno shvaćanje tržišta i društva uvijek se javlja, kaže Franjo, na identičan način, pribjegavajući, kaže, ovom pritom čarobnim teorijama takozvanim prelijevanja, spillover, dakle, vamo će se nagomilati bogatstvo, pa će se to bogatstvo preliti onda i na ove druge koji su siromašni, ili kapanja, trickle down, kapanja od ozgo, gore ima puno, pa će se onda od ozgo početi procjeđivati, pa će polako kapati dolje, pa onda, ako po nama neće padati kiša, barem će nas te kapi malo ohladiti i rješavati. I tako da će se onda unutar te koncepcije neoliberalnog razumijevanja tržišta rješavati i svi drugi problemi. Možeš misliti. Tako smo došli je ovdje danas da oko 2% pučanstva svijeta drži zapravo 99% ukupnog svjetskog bogatstva. Toliko od spilloveru i trickle down. No dobro, potrebna je, kaže Franjo, ekonomska politika koja potiče raznolikost i raznovrsnost proizvodnje, koja potiče poduzetničku kreativnost, a najviše od svega da se stvore uvjeti da svi budu uključeni, da se svima omogući sudjelovanje u ekonomskim procesima. I on drži da financijske spekulacije tome ne doprinose, jer one se vode logikom brze i jeftine zarade, i još bi rečeno, naravno, te financijske spekulacije su nas 2008. godine stajale svjetske ekonomske krize, odnosno recesije, od koje smo ovdje se jedva izvukli nakon 7-8 mukotrpnih godina nazad. Ako tržište nije iznutra vođeno solidarnošću i povjerenjem, a to je jedna drugačija logika nego logika laissez-faire, laissez-passer, onda takvo tržište zapravo ne pomaže ostvarivanju zajedničkih interesa, zajedničkog dobra, zajedničkog blagostanja, nego se vodi samo logikom partikularnih, sebičnih interesa, to su interesi moćnih, jačih, bogatih, i takva logika onda stalno gura nas sve dalje u veće i veće podjele, veće i veće nejednakosti u društvu. Međutim, kaže Franjo dalje, u uvjetima današnje pandemije mi smo otkrili krhkost svjetskih institucija i suočili smo se s činjenicom da slobodno tržište ne može riješiti sve probleme. Ne može riješiti pandemiju, ne može riješiti cjepivo, ne može riješiti pravednu distribuciju cjepiva, ne može osigurati cjepivo. Dakle, vidimo da ta koncepcija tržišta koje postaje sve i sva, koje bi određivalo ukupne društvene odnose i sve zapravo je kratkih rukava, kratkih nogavica,
zapravo je kratke pameti. I samo bi se onda netko ko doista je slijep, ne bi vidio da je takav pristup neprihvatljiv. I on priziva pojam zdrave politike. I kaže on, zdrava politika jest ona politika koja se brine za zajedničko dobro, za opće dobro. Koja politika ne robuje ekonomskim i financijskim diktatima, mi ćemo ovdje dodati koja ne kapitulira i ne retrira pred zahtjevima tržišta i koja je u stanju zaštititi čovjeka i njegovo nepovredivo ljudsko dostojanstvo. Dakle, ta zdrava politika bi trebala biti uosobljena u političaru koji bi došao i bilo kojem ekonomskom analitičaru kod nas ima u javnosti 3-4 autobusa, financijskim stručnjacima i analitičarima još toliko autobusa, njih bi jedan jedini došao i sve ih pomeo svojom zdravom političkom logikom, jer oni samo obmanjuju. U nekim, da kako ističe Franjo, zatvorenim i monolitnim ekonomskim vizijama čini se da nema mjesta onome što on ovdje naziva pokreti koji štite prava nezaposlenih, koji štite prava sezonskih radnika, pogotovo koji štite prava radnika na određeno vrijeme i to određeno vrijeme koje se perpetuira. Tako da možete zapravo steći mirovinski staž, a da nikad niste potpisali ugovor na neodređeno, nego uvijek na određeno. A oni, takvi pokreti, se naravno ne uklapaju u postojeće strukture. On kaže da je nasuprot monolitnim, zatvorenim ekonomskim vizijama, koje su onda čak i neprijateljski nastrojene prema ovakvim pokretima koji štite prava radnika i raznih skupina, raznih vrsta radnika, bilo vremenski, bilo po stručnosti, da je potrebno stvoriti takve oblike društvenog, političkog i ekonomskog sudjelovanja koji omogućavaju da takvi pokreti budu u prvi plan. Jer samo pomoću tih pokreta mogu i na lokalnoj i na nacionalnoj i međunarodnoj razini nastati nove upravljačke strukture koje će biti opskrbljene nužnom snagom za uključivanje isključenih, za izgradnju otvorenog zajedničkog svijeta u kojemu ima mjesta za sve, a ne samo za neke. Evo, potrebno je, kaže on, da se ti pokreti solidarnosti koji nastaju odozdo, reći ćemo iz baze, da se oni susreću, da se oni koordiniraju, da se oni usmjeravaju prema upravo tom zajedničkom željenom cilju, a to je stvaranje boljega svijeta. Jer njihova senzibiliziranost je upravo senzibiliziranost za one čija su prava ugrožena, pogažena, čije je dostojanstvo povrijeđeno, omalovaženo, a to je ono što nam je potrebno, kako bismo upravo zaštitili ljudska prava i ljudsko dostojanstvo. Društveni pokreti solidarnosti su poput, kaže on, društvenih pjesnika koji na sebi svojstven način djeluju, predlažu, oslobađaju i promiču zajedničko dobro u društvu. Oni su u službi cjelovitog ljudskog razvoja koji zahtijeva nadilaženje ideja socijalnih politika shvaćenih kao politike prema siromašnima, ali bez siromašnih. Jer to onda nikad nije politika siromašnih, nego politika održavanja siromašnih siromašnima. Evo, važno je da se nadiđu takve politike prema siromašnima koje jesu kada izdašne prema siromašnima, ali bez njih oni pomažu siromašnima, ali ne tako da pomognu siromašnima da iziđu iz svoga siromaštva, nego da zapravo još dublje potonu u svoje siromaštvo i na taj način održavaju siromaštvo. Papa Franjo kaže, to nije politika siromaštva. Ta politika ljude ne spaja, nego razdvaja. Ta politika ne pomaže čovjeku, nego mu odmaže.
i valja nam se okaniti takve politike. U nastavku on pledira za jedan međunarodni autoritet. Koji to međunarodni autoritet bi mogao realizirati ovu viziju Pape Franje o obnovljenoj politici koja je fokusirana zajedno politici, koja uključuje politika, koja je nošena duhovnošću bratstva i sestrinstva svih ljudi, politika koja već na lokalnoj razini je na neki način stasala na temeljima socijalnog prijateljstva između različitih skupina i tako dalje, da bi onda mogla prenijeti to na globalnom planu. Evo, Franjo podsjeća da svjetska financijska kriza iz 2008. godine je bila prilika za razvoj jedne nove ekonomije koja bi bila obazrivija, koja bi bila obzirnija u primjeni etičkih načela prema strožoj regulaciji financijskih špekulacija, koje su tada bene podsjećam ponovo dovele do velike financijske krize 2008. Na koncu konca takve špekulacije su doveli do one velike financijske krize, do sloma ukupnog svjetskog gospodarstva 1929. godine, na onaj crveni petak, drugi petak mjeseca listopada. Dakle, one omogućavaju financijske špekulacije vrtoglavo bogaćenje manjeg broja ljudi i zato valja inzistirati na poštivanju i primjenju pravednosti u raspodjeli moći. Ovo stoljeće, 21. u kojemu se nalazimo, svjedoči slabljenju moći nacionalnih država, jer međunarodne ekonomske i financijske institucije prevladavaju, odnosno dominiraju ili nameću se iznad politika nacionalnih država. Tako da nacionalne države, neovisno o veličini, zapravo stoje ispod. Zbog toga se traže jače i učinkovitije međunarodne institucije koje će biti dogovorene između nacionalnih vlada i koje će zajedno definirati autoritet koji će imati ovlasti kontrole i sankcija nad ovim ekonomskim i financijskim institucijama koje se postavljaju iznad, a zapravo one nisu problem, nego su se pretvorile u problem time što omogućavaju samo da se bogati još više bogati, a da se može još više siromašni. I ne mare za ovu duhovnost koju zagovara Papa Franjo, to je duhovnost bratstva i sestrinstva svih ljudi i socijalnog prijateljstva. Tako on kaže da ideja svjetskog autoriteta ne znači nužno neki osobni autoritet, nekog gazdu, nekog vladara, nego on kaže podrazumijeva uspostavu učinkovitijih i od svih prihvaćenih međunarodnih organizacija koje su sposobne osiguravati ostvarenje zajedničkog dobra, zaštititi ljudska prava i boriti se protiv gladi i siromaštva. Dakle, on kaže ovo što imamo danas, od toga u tom smislu nemamo koristi, mi imamo potrebu nekih drugih institucija, nije on protiv ni toga da se ove današnje institucije reformiraju, vidjet ćemo u nastavku da zapravo poziva, i to idući korak, obnovu, temeljitu obnovu organizacije Ujedinjenih naroda, kao i svih drugih međunarodnih ekonomskih i financijskih institucija, kako bi ideja obitelji svih naroda mogla poprimiti konkretni oblik. Dakle, obitelj izmirenih članova, a ne posvađanih i neprijateljski nastrojenih članova jednih prema drugim. I vidimo da Ujedinjeni narodi i druge ekonomske i financijske institucije ne uspijevaju uspostaviti ovaj ideal, a to je obitelj naroda. Ratuje se, krvi se, glođe se, napada se, stalno je u nekom previranju napetosti, prijetnjama, pogotovo lokalnih sukoba i tako dalje. Dakle, čemu služe te organizacije? Ako mi živimo u ovako konfliktnom, razjedinjenom, podijeljenom svijetu, koja je definicija? Valja ih reformirati ili valja stvoriti neke nove? Pametno dosta. Udruženja i organizacije, u nastavku pojašnjava Franjo,
pogotovo udruženja organizacija civilnog društva, pomažu nadoknaditi slabosti međunarodne zajednice i manjkavosti u koordinaciji različitih čimbenika u rješavanju gorućih problema. Uzmimo Liječnici bez granica, spomenuti samo tu organizaciju, uzmimo Crveni križ, uzmimo brojne druge međunarodne organizacije koje u području civilnoga uspijevaju ostvariti daleko više u odnosu na siromašne, na gladne, nego li sve ove međunarodne organizacije financijske, ekonomske, kojima to ne prolazi za rukom. A zašto? Zato jer se vode drugom logikom, logikom interesa, logikom sebičnosti, logikom isključivosti. I dolazimo do političke ljubavi. Kaže Franjo da danas riječ politika u mnogima izaziva gleđenje i podozrivost, jer asocira na velike promašaje, korupciju, neučinkovitost. Ali, kaže on, prvenstveno to je nekih političara. Na to se nadovezuju svjesne tendencije koje politiku žele oslabiti i zamijeniti je ekonomijom ili izručiti diktatu neke ideologije. Budući da svijet ne može funkcionirati bez politike, Papa Franjo daje osobnu viziju prema kojoj prvo politika ne smije biti podređena ekonomiji, a onda ekonomija ne smije biti podređena tehnokraciji koja priznaje i vodi se samo načelom učinkovitosti, produktivnosti. Papa Franjo priziva politiku sposobnu oboružati se novim, cjelovitim i interdisciplinarnim pristupom u rješavanju raznih vrsta i oblika krize. I on priziva već spomenutu zdravu politiku koja je sposobna obnoviti institucije, promicati najbolje prakse protiv takozvane birokratske tromosti i zaostalosti. Bijedna je politika koja se vodi samo interesom, logikom neposrednih, partikularnih sebičnih interesa. Uzvišena je politika koja se pridržava visokih načela i koja je zaokupljena ostvarenjem zajedničkog dobra. Globalno društvo, ističe Franjo, danas ima ozbiljnih strukturnih problema koje nije moguće riješiti prigodnim odlukama, poput nekakvih zakrpa, nego temeljitom obnovom. A to može izvesti samo, kaže on, zdrava politika koja je sposobna ekonomiju integrirati u jedan širi društveni i kulturni projekt zajedničkog dobra. I on kaže da socijalni nauk crkve služi kao vrelo nadahnuća koje se crpi iz ljubavi prema Bogu i ljubavi prema bližnjemu. Napose bližnjemu koji je u potrebi. Iz primjera Isusovog života učimo da je ljubav prepuna malih gesti dobrote i plemenitosti, a to je onda moguće prenijeti i na socijalni i na politički život u vjerne vremena. Ljubav se ne izražava samo u intimnim odnosima, nego i u društvenim, ekonomskim i političkim odnosima. Ovime Franjo priziva političku ljubav koja predstavlja razvijeni društveni osjećaj onkraj individualizma, ali i populizma. Dakle, i ove liberalističke i one tradicionalističke koncepcije politike podjela. Socijalna ljubav pomaže da ljubimo zajedničko dobro i da slijedimo put dobra svih osoba u društvu, promatrajući ih u njihovim društvenim i kulturnim vezama. Socijalna ljubav omogućava hod prema civilizaciji ljubavi koju je prizivao sveti Pavao VI, a na koju smo svi poznali. Ljubav koja otvara univerzalnu perspektivu sveopćega bratstva i sestrinstva svih ljudi omogućava izgradnju novoga svijeta. Ona nije besplodni sanjarski osjećaj, nego djelotvorna snaga i nadahnuće drži Franju na putu izgradnje zajedničkog doma za sve ljude.
Ljubav se nalazi u središtu svakog zdravog i otvorenog društvenog odnosa, ističemo. Nažalost, često se ljubav potiskuje iz definicije moralne odgovornosti i proglašava se suvišnim kriterijem. Ljubav treba usmjeriti prema traženju istine kako ne bi postala plijen subjektivnih emocija i subjektivnih mišljenja. Upravo povezanost ljubavi i istine pogoduje da postane nadahnuće i snaga u ostvarenju boljega društva, konkretne, bolje, učinkovitije, mirnije, solidarnije međunarodne zajednice. A kršćanska krepost ljubavi proizvodi takozvana izazvana djela, to je djela usmjerena dobro osoba i naroda, i postoji takozvana zapobjeđena ljubav, dakle ljubav koja traži obnovu ustanova i zdravije međuljudske odnose, a ona traži solidarnost na djelu. I tako, kroz ovako stačenje i predstavljanje ljubavi, zapravo Franjo nas uvodi u srž njegova poimanja politike. To je za njega srž. Srž politike je ljubav. To je duša duše politike. A to znači da politika ne može zatvarati oči pred bijedom i siromaštvom, pred onima koji su marginalizirani. Politički pogled preobraženu ljubavlju vidi i prepoznaje dostojanstvo drugoga, vidi i prepoznaje bijedu i siromaštvo marginaliziranih i odbačenih, te im upravo pokretom ljubavi ide u susret, priskače u pomoć i da tako on drži da takva zapravo pogled tvori samu srž duha politike, a to je upravo politička ljubav. I na kraju moramo privesti kraju, nipošto nije sve, penjeličak, na neki način da malo osjetimo i okusimo to što i na koji način Papa Franjo razvija misli o toj viziji svijeta u kojemu će ljudi doista ne samo imati duhovnost i svijest da su sestre i braća, nego u kojem će se ostvarivati to bratstvo i sestrinstvo svih ljudi. On kaže da je potrebno staviti plodnost iznad rezultata. Po njemu je daleko važnije biti plodan, biti kreativan, biti na neki način otvoren, upravo otvoren drugom i drugačijim, nego se razmetati ne znam kakvim rezultatima. Pledoarija politici i političkom djelovanju u kojemu u srži, u središtu stoji ljubav, u kojemu je srž politike ljubav, duša politike je ljubav, zapravo uključuje nježnost, požrtvovnost, velikodušnost, dobrovoljnost. I kako bi bilo lijepo da se u svakodnevnom našem životu susrećemo sa političarima koji su najprije ostavili za sobom sve partikularne, stranačke, sebične, obiteljske, klanovske interese, koji dakle su posvećeni politici kao brizi za zajedničko dobro. A onda svoje djelovanje, svoj govor, svoj pristup obogaćuju i oplemenjuju nježnošću i požrtvovnošću i velikodušnošću. To bi bila jedna sasvim druga politika, nego ova koju poznajemo do sada. Politika, dakako, ne treba biti opsjednuta, kažemo, postizanjem velikih rezultata, nego je potrebno da u politici budemo plodni dobrim djelima, pa i ovim najmanjima, nevidljivima, da budemo plodni, dobronamjerni i iskrenim odnosima, međuljudskim odnosima, da budemo plodni brigom
i nježnošću prema onima koji su slabi u društvu, koji su ranjeni u društvu, siromašni. U tom smislu politika postaje nešto poželjno, nešto plemenito, nešto privlačno, a ne ono nešto od čega smo krenuli, a to je što zaziremo, što preziremo i što nas samo asocira na zlo i negativno. Tajna politika više neće biti odbojna, svedena na pozu, na isprazna obećanja, zaokupljena sebičnim interesima, nego će politika promicati autentično zajedničko življenje koje će se temeljiti na dijalogu, na poštivanju duhovnih i kulturnih energija svakog pojedinca, žena i muškaraca, svakog naroda za izgradnju boljeg svijeta u kojemu treba biti mjesto za sve. Jer smo svi braća i sestre. Umjesto poze, evo, Papa priželjkuje političara koji će se zapitati koliko ljubim, koliko sam mira posijao, što sam stvarno postigao na svome mjestu kako bih doista drugi vidjeli da ja imam dobru volju, da ja nisam radi vlastitih interesa, nego da imam ljubav za njih. Na mjesto političkih interesa, na mjesto državnih interesa, nacionalnih interesa, dolazi naravno politička ljubav. Moj Franjo, taj nikad u Hrvatskoj ne bi dobio izbore u političkoj ljubavi. Jer ona može pokupovati sve Hrvate i ovakvice samo na račun nacionalnih i ovih interesa, ali političkom ljubavu ne. Ali mi vjerujemo u političku ljubav. Vjerujete li vi? Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Zahvaljujem vam za vrijeme, za strpljenje, za dolazak, ostanak. Želim vam lijep i ugodan povratak doma, pazite gdje ste